They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Stižemo na šumski festival za čas. Nadala sam se da ćete ovo putovanje malo rasteretiti. Da sam bar bila u pravu. Znate što? Ja ću se prestati brinuti oko Dextera. Mislim si, što će biti, bit će. U međuvremenu, sama se želim zabavljati. Što je to bilo? Zabavno! Nije zabavno! Možda su to tri medvjeda. Meni ovo uopće ne zvuči kao medvjed. Bježite! Gledajte! Začarana šuma! Skoro smo tamo! Hej ti, veliko, debelo čudovište! O, ne! Ne, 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 ne! Što se dogodilo? Mislim da smo se spotaknuli. Moja koliba! Gledajte, tamo su! Apple, Raven, Hunter! Što vi radite ovdje? Cerise je rekla Cedar da vas je netko vidio u crnoj šumi. To je nekako... moja krivnja. Poslala sam vas krivim putem. Ali kako si mogla učiniti tako nešto? Ne možete neko kriviti ako slijedi svoju sudbinu. Znate da volim ljudima kvariti zabavu. Ali onda sam vidjela kako ste vi sve riješile, kako ste bile dobre prema onom odvratnom Beagle Vugulu. Hej, i ja imam osjećaje! I ako ste zbog mene zakasnile, meni je... Žao? Da, to. Žao mi je što ste propustile zabavu. Ali nisu... Ja sam Fairy Queen. Kad ne možeš naći šumski festival, on nađe tebe. I sve vi možete ući kao moje posebne gošće. Faybell, dođi s nama. Sva ova dobrota jako će škodit mom ugledu. Ha, nema veze. Mogu opet biti zla. Sutra. Everything was waiting for you. They told you everything was set in stone.